A kad se vrate u zemlju, razgovor s premijerom i predsjednikom države očekuju i predstavnici IDS-a. Idemo u Pulu, s nama je potpredsjednik IDS-a Boris Miletić. Dobar vam večer. Odmah pitanje, zašto tražite razgovor s državnim vrhom? Dobro večer i najljepši pozdrav svim gledateljicama i gledateljima Hrvatske televizije. Mi tražimo ovaj razgovor zbog posljednjih procesa premještanja državnih institucija s područja Istarske županije na područje Rijeke i posebice povodom posljednjeg prijedloga zakona o regionalnom razvoju, gdje naprosto riječ Istra u cijelom zakonu ne postoji, postoji samo pojam sjevernog Jadrana i Like, dakle nešto na što IDS i Istra u nikakvom slučaju ne može pristati. Niste jedini koji su nezadovoljni regionalizacijom. Što ako pitanje regija nadilazi interese političkih opcija? Što planirate poduzeti? Pa sigurno je da pitanje samostalne regije Istre nadilazi bilo kakvu političku ideologiju. Istra ima povijesno, gospodarsko, političko, društveno pravo imati samostalnu regiju. Stoga upravo i želimo razgovarati, želimo problem riješiti za stolom, a mišljenja sam kako, evo, upravo smo proslavili 70. obljetnicu pripojenja Istre i Matici domovini, koja je potpisana i odlučena još davne 43. godine povijesnim odlukama u Pazinu, da nam naši preci naprosto ne bi oprostili kada bi tako olako prešli preko ove odluke i naprosto izbrisali Istru kao regiju. Što ako ipak dobijete odbijenicu? Ja sam duboko uvjeren da će u Hrvatskoj biti razumijevanja u političkom vrhu. IDS je punopravni i lojalni partner Kukuriku koaliciji u koju je ušao u dobroj vjeri, upravo temeljeći svoje sudjelovanje u koaliciji, ne zbog nekakvih ministarskih fotelja ili mjesta u Saboru, već upravo zbog realizacije programa, a jedan od najznačajnijih onaj temelj IDS-a, to je regionalizacija i decentralizacija. Dakle, da, racionalizacija može proći, međutim, potrebna je suštinska decentralizacija, a Istra itekako sudjeluje u punjenju državnog proračuna i građani Istre imaju moralno i svako drugo pravo svoje potrebe ostvariti na području Istarske županije. Za kraj, na neki način drugi ste čovjek IDS-a, očekujete li i vi sastanak Kukuriku koalicije? Pa mislim da je dijalog naprosto potreban i mislim da svatko u Hrvatskoj treba prepoznati posebnosti Istarske županije, ne samo po malvaziji, vinu, uljima, već i ono što mi njegujemo, multikulturalnost, tolerancija, suživot. To su vrijednosti Istre koje želimo gajiti. Prema tome, svatko ko poštuje Istru, svatko ko poštuje hrvatski grb, neće dovesti u pitanje samostalnost regije Istre. Hvala vam puno na uključenju u Treći dnevnik. Dio